A brate i sestra, ne znam da li u tvom životu postoji takav trenutak, jer u mojim postoji, a to jest to iskustvo kada ne da mi se moliti. Kada bježim od molitve, kada pronalazim sve drugo, neke zanimljive stvari, djelatnosti onog trenutka, samo da izbjegnem molitvu. To isto se događa u trenutku kada trebam doći i kada trebam nešto držati. Sve drugo je tada važnije i onda kasnim. Ne znam, možda se vama dogodilo da, evo, kad bi došao utorak ili četvrtak, onda sve drugo bi tada bilo važnije. Ali opet negdje tamo u dnu srca, negdje tamo gdje niko ništa ne vidi, niti ti, niti niko drugi, negdje postoji ta čežnja, čežnja za susretom. Čežnja za susretom s Bogom. I dragi moji, ja bih jako želio sada da ti tu čežnju sada izvadiš na površinu svoga srca. Ne zamisli nas tu na koliko ima. Mi svi, kao jedna zajednica, imali smo tu čežnju doći večeras i biti zajedno. Evo, ja želim biti s vama. Ja želim biti za ovim stolom. Ako si možemo zamisliti ovaj duhovni stol, stol Božje riječi. I vjerujem da će Gospodin danas mnoge vas dotaknuti. I da će vam progovoriti u srce, ali na drugačiji način nego vi to očekujete. Na sasvim drugačiji način. Jer to isto moram priznati, ja sam isto negdje među tim ljudima koji očekuju čudo, i to spektakularno čudo. Oh, šta bi sada dao da nekome, ne znam, vrati se vid, ili bubrek ispravi, ili noga naraste, ili ruka se ispravi, ili ono što moliš, što je nemoguće, da postane moguće. Ali vjerujem da neću to doživjeti danas, nego ću doživjeti nešto drugo, Božju prisutnost, na način na koji On je to zacrtao, na način na koji ja želim to prihvatiti. Jer dok ne prihvatim njegovo djelovanje, njegovu prisutnost među nama, onda sve će mi biti dosadno, sve će mi biti odbojno. A Gospodin želi danas posijati u tvoje srce riječ. Zato je važno kakvo je tvoje srce. Želiš li primiti riječ ili možda se oduševiti onako djelomično ili tek površinski? Tada, kaže Isus, dolazi đavao i uzima tu riječ. Zato riječ ne može donijeti ploda. A možda u tvom srcu postoji duboka želja i čežnja. Evo, danas želim primiti Božju riječ. I želim da ta riječ me potpuno preoblikuje. Jer Božja riječ, kao što smo pjevali, je duh. Duh sveti. Tu je Duh sveti, sada na djelu. Za ovim stolom. Ne moraš ništa drugo očekivati od ovog susreta. Nego očekuj samo Duha svetoga. I znam da za tebe je to sve obično. Jer uvijek svakog četvrtka sjednemo ovako u krug. Ivan, Marko, ja, još neko, evo, Rastinir, ekipa. I tako ćemo pjevati, svirati, nagovor jedan, drugi, deseti. I možda ništa se ne mijenja u tvom životu. Zašto se ne mijenja? U mom i tvom životu. Zato što nisam dopustio Božjoj riječi da izraste u meni. Evo, želim večeras dopustiti Gospodine da tvoja riječ donese obilati plod. Želim maknuti od sebe svaku trunku oholosti, taštine, toga svega što me sputava. Odričem se na samom početku ovog susreta svakog grijeha, misli, osjećaja koji uopće nemaju veze s Bogom. Brate i sestra, zato te pozivam na isto. Odrekni se grijeha. Jer On uništava tvoj susret, tvoj odnos s Bogom, s ljubavlju. Kako je nama teško primiti Božju riječ. Kako je nama teško primiti evanđelje. Kako teško. Vjerujte i meni. Jutro sam imao svetu misu. Subrat je služio, ja sam bio u koncelebriji. Ali priznam pred svima vama da nisam uopće zapazio prvo čitanje. Tako mi je omaklo.
Brate i sestro, ne dopusti da ovaj susret tebi omakne, susret s Božjom riječju. Jer teško, vjeruj mi, primiti je Božju riječ, radosnu vijest, to jest evanđelje. A Bog ti želi dati radost, a mi smo nekako naučili na tugu. Ponekad za nas to sve, pošto svaki četvrtak i utorak je isto, onda čini se dosadnim. Ali kad bismo sad govorili sad i prepričavali neke događaje ili ogovarali nekoga, stavili ga na stup srama, onda niko ne bi spavao, niko ne bi zahrkao, niko ne bi ni oko slomio, nego svi bi pažljivo slušali. Brate i sestro, zašto nam tako često teško primiti Božju riječ, evanđelje, koje je ipak radosna vijest? Zašto? Zašto ne želimo povjerovati Isusu Kristu? Da je On među nama. Da Božje kraljestvo je među nama. Nije ni meni lako. Nemoj si misliti da meni je lako. Nije. Jer da mi je lako, ne bi gunđao, ne bi prigovarao. Brate i sestre, otvori zato svoje srce sada i primi Božju riječ. Molimo Duha Svetoga da nas povede. Duša Sveti, dođi. Dođi, Gospodine, koji si govorio po prorocima, koji si govorio po evanđelistima, koji si govorio po sucima, po prorocima, koji si govorio po kralju, proroku Davidu, po Salomonu, kod kojeg su dolazili različiti kraljevi i divili se bogatstvu svega onoga što je imao. Ispuni nas sada duše svet i svojom svetom prisutnošću. Duše oca i sina, siđi u srce moje, u srce moje, braći se stara. Neka bogatstvo Tvoje milosti siđe, tako da drugi i ja sam mogu osjetiti Tvoju prisutnost. Znam da neću Te vidjeti, niti to očekujem. Znam da sam zbog toga često nesiguran, ali Ti jesi. Ja bih Te želio dotaknuti, ali ne mogu to učiniti, osim u duhu. Želim sada da moj duh potpuno se ujedini s Tvojim duhom, da moje srce viče za Tobom, dođi Maranata, dođi Gospode Isuse. Dođi, čini sve novo u mom životu. Brate i sestre, ja vjerujem da je to Tvoja molitva, da je to Tvoja čežnja srca sada. Vapi zajedno sa mnom. Vapi Duhu Svetome i kroz ovu pjesmu, i kroz evo Tvoje zazive, i kroz to što jesi. Nemoj biti tužan. Nemoj biti tužan i nekako uznemiren zbog toga što možda pred očima sada imaš neke svoje predmete koje ne možeš položiti. I zbog kojih sada strepiš, jer, na primjer, sutra imaš ispit ili tak nešto, ili prek sutra, pa već razmišljaš o tome. Pusti to sada. Ovih sat i pol vremena, predaj Gospodinu potpuno. I hvala Ti što si došao. Baš želim Ti se hvaliti, iako to rijetko činim, jer, evo, ako neko želi, on uvijek dođe. Ali hvala Ti što si bio toliko hrabar i ostavio sve i došao ovam. Znam kako je teško učiti. Osobito kada, evo, kao neki, ne znam što, visi iznad tebe predmet kojeg se bojiš, profesorica, profesor. Ali, Bog govori proroku Jeremiji, ja ću te učiniti najjačim, najjačim, najtvrđim, najmoćnijim. Ja ću obnoviti tvoju snagu. Ja, Jahve, zato dođi Isuse Hriste. Braći i sestre, dozovimo Isusa koji živi, dođi duše sve, dođi duše sve mogući, dođi Sine, Isuse Hriste, dođi Gospodine Isuse i uđi u moje srce, uđi u naša srca, sa svojom snagom, svojom riječju. Siđi Gospode, Maranata, dođi Gospode Isuse. Glas i pjeva mu
Ćemo iz 1. Korinčanima 4. poglavlje. Prema tome neka nas smatraju ljudi kao sluge Kristove i upravitelje Božjih tajna. Kad je tako, od upravitelja se dalje traži da budu vjerni. Meni nije nimalo stalo do toga da me vi ili drugi ljudski sud sudite. Još više, ja ni sam sebe ne sudim. Istina, moja mi savjest ne predbacuje ništa, ali nisam zbog toga opravdan. Moj je sudac Gospodin. Zato nemojte suditi prerano, prije nego dođe Gospodin. On će osvijetliti što je sakriveno u tami i objaviti nakane srdaca, te će tada svatko primiti zasluženu hvalu od Boga. Ovo sam sve, braćo, primijenio Nase i Apolona zbog vas, da na nama naučite, ne prelazite granice pisanoga, da se ne hvalisate što pristajete uz jednoga protiv drugoga. Pa tko tebi daje prednost pred drugima? Što li imaš što nisi primio? A ako si primio, što se hvališ kao da nisi primio? Već ste zasićeni, već ste postali bogati, bez nas ste počeli kraljevati. Kamo sreće da kraljujete, da bismo i mi počeli kraljevati s vama. Bog je, tako mi se čini, nas apostole izveo na zadnje mjesto kao osuđenike na smrt. Postali smo prizorom za promatranje, svijetu, anđelima i ljudima. Mi smo ludi zbog Krista, a vi ste mudri u Kristu. Mi slabi, a vi jaki. Vi čašćeni, a mi prezirani. Do ovoga časa gladujemo i žeđamo, podnosimo golotinju i udarce, bez stalnog smo boravišta i do iznemoglosti radimo svojim rukama. Vrijeđaju nas, a mi blagosljivamo. Progone nas, a mi ravnodušno podnosimo. Ocrnjuju nas, a mi lijepim govorom uzvraćamo. Mi smo sve do sada kao smeće svijeta, kao izmet sviju.
Evo, brat i sestro, ako smo iskrena srca pred gospodinom, onda ćemo se tako jako i jasno prepoznati u ovoj riječi. Da nismo ovakvi kak je sveti Pavao rekao da on jest. Da nismo takvi. Nismo oni koji blagosljeno kad nas tuku. Nismo oni koji radimo do iznemoglosti. Nismo oni koji možemo pravdati druge, koji postajemo smeće svijeta izmed svima. I zbog čega je to tako? Ali to se mijenja u nama i to će se promijeniti ako mi to budemo željeli. Jer gospodin što je započeo, on će završiti. Ako mi to hoćemo, žarko čeznemo za tim, on će to ubrzati u nama. On će to napraviti u nama, da budemo takvi, da budemo sveti kao što je on svet. Možemo gledati zašto to još do sada nije tako. Nalazim da je to zbog toga što nemamo u sebi Božje ljubavi. Kada malo pogledaš oko sebe, kada malo pogledaš svoj dan, vidjet ćeš koliko puta se baviš sam sa sobom. Koliko puta se bavim sam sa sobom. Bavim se svojim mislima. Bavim se što je netko rekao meni. Što je netko učinio, kako se netko ponaša. Bavim se tuđim grijesima, bavim se ogovaranjem, bavim se tim nekim razmišljanjima unutar sebe o nebitnim stvarima, o stvarima koji meni neće pomoći da uđem u nebesku domovinu. A što bi valjalo da činim? Valjalo bi da činim da razmišljam o Božjoj ljubavi. Jer gledaj, kako razmišljam u svojoj glavi neprestano o tome lošem, što je netko učinio, što sam ja učinio, što je netko propustio meni učiniti, kako je netko propustio mene ljubiti. S tim se bavim unutar sebe i puno puta to izgovorim, pa se s tim bavim i naglas pred drugima. I kako to ploda donese? Samo srdžba, samo ljutnja, samo bijeg od gospodina, na sve moguće načine. Ako tako snažna ta misao loša unutar mene, ako je ona tako snažna, ako ona može proizvesti u meni takvu jednu rupu, jednu crnu rupu, da odlazim od gospodina, koliko tek bih se onda trebao baviti ovim svetim mislima, ovim mislima o istini, o Bogu, tipa kolika je njegova ljubav prema meni. Zamisli, ako ove moje misli, a nitko nije za njih kriv, ja, kako je puno puta rekao Pater, njima se klanjam, oni su moji idoli, žrtvujem njima, ja njih hranim, ja stavljam na žrtvenik njihov sebe. Znači, sam to činim, nitko nije kriv, nitko u zajednici nije kriv zbog toga, to ja radim u svojoj slobodnoj volji, iz kojih takvih razloga. Koliko onda bi trebao ovo činiti, prepuštati se tim mislima da Bog je ljubav koja mene ljubi. Prorok Hošea, kada sam išao vamo na zajednicu, čitao sam malo putem, kaže gospodinu preko proroka Hoše u Starome Zavjetu, kako se njegovo srce, kaže, srce se moje sažali unutar mene. Kaže, neću odbaciti narod svoj jer sam Bog, a ne čovjek. On, zamisli, govori o svome srcu, u Starom Zavjetu već Bog govori o svome srcu, o svome milosrdnome srcu. Sažali se unutar sebe, kaže. Moj me narod odbacivao, nije razumio da sam ga ljubio, da sam se brinuo za njega. Kaže, ali ja se unutar sebe sažalih i neću odbaciti svoj narod. To nam govori o tome srcu koje je nas stvorilo. Bog kada je nas stvarao, tako nas uči Sveta crkva, ja nisam bio tad gledao to, ali vjerujem i razum mi kaže da prihvaća tu vjeru. On je nas, kada nas je stvarao, stvarao nas je sa ljubavlju. Kada je, i nije nas u džuture sve stvarao, pa evo, ima nas svakakih, nego on je svakoga pojedinoga od nas stvorio sa ljubavlju. Molim te, ako želiš, razmišljaj ovih dana o tome. Razmišljaj do sljedećeg četvrtka, molim te, kako želiš, ali donijet ću ti ploda. On te je stvorio sa ljubavlju. Dok te je oblikovao, dok te je zamislio, dok ti je odredio talente koje će ti dati. Sve to činio sa ljubavlju. Potpuno fokusiran na tebe. I on ti je dao sveto krštenje, dao ti je pečat, dao ti je Duha Svetoga, stavio te u svetu crkvu, stavio te u svoju obitelj preko crkve, te čini obitelji.
Kada si postao kršten, postao si dijete Božje, mi smo obitelj. Bog je unutar sebe obitelj. Bog je zajedništvo. Zato mi kada gledamo od nebeskoga Oca, mi ga ljudi često puta gledamo kao očinstvo je nešto što smo mi izmislili, pa tako opisujemo i Oca nebeskoga kroz naše očinstvo. Ne, nije prvo postao neki zemaljski tata, pa onda on skuže da postoji nebeski tata, Aba, tatica, kako Isus kaže. Nego je prvo naš Bog, on je iznad svega, on je oduvijek, on je tata. I onda je on nama od svoga očinstva dao, pa mi postajemo očevi. Sad zamisli kako je to divno. To neka te obuzme večeras. Zato sam ti rekao, pripremi svoje srce. Da večeras uđe, evo, novo u tebe, nova spoznaja Duha Svetoga. I On te u svojoj ljubavi oblikovao, zanimao se za tebe. Baš za svakoga od nas. I za one koji nisu poznali crkvu, koji nisu poznali Krista. Sve ljude On stvorio, želi da svi budu spašeni. To je njegova ljubav. A mi ratujemo jedan protiv drugoga. A mi zaboravljamo to. Jer ne razmišljamo o Božoj ljubavi. Ona ne ulazi u nas. I onda ne znam živjeti od Božje ljubavi. Ne znam Bogu dopustiti da njegova ljubav djeluje kroz mene. Zato imam problema kada sagrešim, bojim se doći pred Boga, jer nisam još upoznao njegovu ljubav. Ona ne djeluje tako jako u meni. Da mogu doći k njemu kada sagrešim. Jer znam, upoznao sam ga, osjetio sam ga i osjećajima i razumom i cijelim duhovnim bićem da on je milosrđe i ljubav. I opet ćemo pasti u zamku da ne razmišljamo o tome, nego da čitamo velike neke knjige, ko je šta rekao, da se nadmećemo ludostima, da se bavim kad ću dobiti svoga dečka, svoju curu, svoju ženu, svoga muža, svoje dijete, kad ću položiti taj famozni ispit. Nitko to ne obezvrijeđuje, tamo posla, sve to dio života. Ali u ovome kada razmišljamo kroz ovu spoznu da smo ljubljeni, tad je sve drugačije. To se ne događa sad samo na jednom susretu, sad ćeš to saznat, to je to. Ali ako razmišljaš o tome, ako prizivaš, to je čežnja moja koja zove moga zaručnika, on itekako će doći. Jer ne može doći kada dođe. Danas je u psalmu na svetoj misiji bilo da je Bog zaželio prebivati na Sionu. Kaže, zaželio je. Zaželio je tome novome savezu koji je sklopio sa Davidom, vječnom savezu koji poznajemo Isusu Kristu, koji se potpuno ostvario Isusu Kristu, koji je sa nama sklopio novi zavet. Znači, tu je Bog želio prebivati. To znači želio prebivati u Sionu tvoga srca. Sion je tu sada tvoje srce. U tome srcu je Duh Sveti, to puno puta govorimo. Puno puta kažemo da je Duh Sveti u nama i zaista jest. Ali dopustimo mu da bude skroz u nama. Sad zamisli ti kako je to divno. Zamisli ti kako je to divno. To je tako divno da sada možeš uštipniti sa strane lijevo i desno nekoga i reći, jel je ovo sanjam, jel ovo istina, jel ovo stvarnost. Zar tako mene moj Bog ljubi? Tako te ljubi. On te tako ljubi da te tako oblikuje u svojoj nježnosti, svojoj dobroti. Ima za tebe plan. I još nešto. On te stavi ovdje na zemlju sa svrhom. To je da budeš svjetlo. Svjetlo svijeta. Daj ti Euharistiju i sakramente. Da ne filozofiramo puno. Budi vjeran tome. Sada kad smo otvorili Korinčane, to je na sumce otvorena riječ Božja. Kaže da, sveti Pavao nas poziva da budemo vjerni. Da budemo vjerni. I kada si vjeran sakramentima, kada si vjeran Euharistiji, kada si vjeran ispovjedi, kada si vjeran riječi Božjoj, tada se preko tebe ostvaruje Božja ljubav, tvoje poslanje se ostvaruje i sve dublje otvara ti se spoznaja Božje ljubavi, uranjaš u nju i ideš prema nebeskoj domovini. A što mi činimo puno puta? Mi sve ovo odbacujemo i govorimo o Isusu Kristu koji će blagosloviti moj ovozemaljski život i amen. To je to. Tu neka mi bude dobro. Neka me nitko ne živcira. Neka me svi vole. Neka osjetim blagostanje, trnce Duha Svetoga. Neka osjetim pomazanje Duha Svetoga. Neka se događaju čudesa. Neka govorim u drugim jezicima. Imam spoznaju. Neka budem čudotvorac. Neka obratim muslimane. Neka obratim Jehovine svjedoke. Neka obratim sve one koji nisu upoznali Isusa Krista. Neka se čuje o meni. Neka se zna tko sam ja. Neka se zna, i ja bi posvjedočio kao izbornik. Neka se čuje, ja to želim isto.
ja želim biti kralj ovdje na zemlji, jasno, sa Isusom Kristom, ali ja ne želim biti razapet, jer ja ne razmišljam o nebeskoj domovini. Ja ne mogu uopće shvatiti kakva je to radosna vijest koja mi kaže da ovdje moram proći dulinu suza da bi bio u nebeskoj domovini sa našim Bogom. Ne mogu shvatiti to. Ne mogu shvatiti to. I tu je problem. Ne mogu uopće zamisliti da ću biti u nebeskoj domovini vječno sjedinjen sa Bogom. Strano mi je to razmišljanje. Jer ovdje uopće ne razmišljam da se tu sjedinim sa Bogom. Kada se neko pita kako će to biti gore na nebu, mi ne znamo. Ali razmišljam na ovaj način. Ako sam ovdje sjedinjen sa Isusom, ako ovdje, znaš onih trenutke kada si u Euharistiji, kada si se ispovjedio, kada osjetiš da ti je Bog oprostio sve, znaš da ti je oprostio, osjetiš se lagan, osjetiš se otvoren za Duha Svetoga, kada da primiš Euharistiju, čuješ u sebi glas koji ti kaže ljubim te. U tome času, u tim časovima, kada prođeš neku kušnju, kada dočekaš tu svoju ženu, kada dočekaš svoga muža, kada prođeš neku tešku muku, neko te napustio, vidio si neku groznu smrt, sve to prođeš, preživiš, vidiš i znaš da je Bog sa tobom, tada možeš u tome času čovjeku reći, ne znam kako će gore biti, znam da će biti divno, vjerujem, ne znam točno kako, ali kako se sad osjećam u srcu, evo, to je to nebo ovdje u meni, u mome srcu, to je to. I sad mi je lako razmišljati o nebu. Sad znam da ovo divno u srcu što osjećam, ova prisutnost koja me cijeloga zahvaća, će biti na entu gore na nebu. I bit će divno. Zato, moji brati, moja sestra, večeras sa strane stavi iz svoga života, odreci se te tuge, odreci se depresije, odreci se. Odreci se toga nekoga čovjeka kojega čekaš kao Isusa Krista. Odreci se te osobe koje vidiš, Maranata, ali to ne znači u tome slučaju tebi dođi, Gospodine Isuse, nego dođi, čovječe, koji me trebaš tako ljubiti da ne znam šta ću. Da imam hollywoodsku priču. Dođi, čekam te, bit ću tvoja, bit ću tvoj. Evo, tu sam, dođi. Nema od toga ništa, odreci se toga. Nego Boga traži. Čezni za Bogom. Čezni za tom ljubavlju. I doživjet ćeš to ozdravljenje o kojem pričaš. Doživjet ćeš to ozdravljenje o kojem sanjaš. Doživjet ćeš to kada kažeš, bojim se da nemam Duha Svetoga u sebi. Doživjet ćeš da je Duh Sveti u tebi. Doživjet ćeš tu ljubav. On čezne, Bog čezne da se spusti u naša srca. Čezne. I zadnja misao. Isus nas uči preko Svete Faustine. Kaže, kada molimo milosrdnu krunicu, on kaže, recite, Isuse, ja se uzdam u tebe. Isuse, ja se uzdam u tebe. Isuse, ja se uzdam u tebe. Zašto Isusu to stalo? Ne možeš reći, smatram, ovo su moje riječi, moje misli. Isuse, ja se uzdam u tebe, ako ne razmišljaš što to znači. Dao nam je Bog razum, dao nam je Duha Svetoga, jedan od sedam darova Duha Svetoga je duh razuma. Isuse, ja se uzdam u tebe, što to znači za tebe? U šta se to trebaš uzdat kod Isusa? Zašto je to njemu stalo? On zna što govori, on se brine za nas. On je naš spasitelj, on je naša dobrota, naš dobrica, naš muž. On je naš spasitelj, on je onaj koji nas je stvorio. On je onaj koji je lud za nama. On je lud za nama. On je onaj koji je izvan sebe bio na zemlji kada je propovjedao. Kada je donosio spasenje. Koji nije htio ići spavati zbog nas. Koji se brinuo za nas, bdio nad nama. To je naš Isus. I on kaže, reci, uzdam se u tebe. On nam kaže to, reci mi to. A tko je Bog? On je milosrđe. I to je milosrdna krunica. Ona se odnosi na milosrđe. Uzdam se u tebe. Ogovarao sam jučer, oprosti mi Isuse. Ogovarao sam, oprosti mi. Uznam se u tvoje milosrđe, da će me promijeniti. To tvoje milosrđe je ljubav koje sve zaboravlja, sve prašta, čini sve novo. Isus kaže, reci mi to glasnije. A ti spustiš glavu i bojiš se to reći. Isus kaže, digni pogled. Suoči se sa mnom. Reci mi, uznam se u tebe. I ona suči. Nemoj ići u kapelu, molim te, i da bude to navika. Pada na koljena, presveto, divno, tu je svećenik, u zajednici sam, Isuse, uznam se u tebe, a da ne uopće ne razmišljaš što je to. Nego srcem to govori i razumom. I zamoli Duha Svetoga, te prosjeti u tome, što to znači.
Što to znači? Na misi sam danas čuo jednu riječ koju čujem svaki dan. A ona kaže ovako prije nego što prime Euharistiju. Samo reci riječ, Gospodine, i ozdravit će duša moja. Samo reci riječ. To nije ubačeno u liturgiju. Tek tako. To nije radi fore. Da bude nešto kaže svećenici, nešto mi. To nije cirkus. To je ispovjed vjere. Samo jednu riječ reci Isuse. I ozdravit će duša moja. Ta riječ je ja te ljubim. Ja te ljubim. Ako se pitaš kako, pogledaj na križ. Ako se pitaš zašto križ, zato što tebe ljubim. Ja te ljubim. Kako te nikad niko nije ljubio, ja te ljubim. Ja te ljubim. To je naš Bog. I zbog toga smo večeras ovdje. I zbog toga smo dužni ljubiti jedni druge. Jer nam je teško, teško je. Ali moguće je. Bog to želi. I meni je žao, toliko puta sam došao na zajednicu da nisam uopće razmišljao o spasanju sviju. Nego sam došao i pričao nešto. E to je nedostatak ljubavi u meni. Zato se kajem i tražim oprost. I molim za oprost. Zato nam je potrebna ta spozna koliko sam ljubljen. Tada tek mogu vidjeti koliko si ti ljubljen od Boga. Pa da se uponizim pred tobom. Da zadrhtim pred tvojom prisutnošću. Jer netko te štiti. Netko ti sve ove riječi tebi govori svaki dan. Ja te ljubim, dijete moje. Tko će protiv tebe, taj će protiv mene. Ja te ljubim. To je divno, to je radosna vijest. Slavit ćemo Boga sa pjesmom. Dok budemo slavili Boga, možeš staviti svoju desnu ruku na svoje srce ako želiš. Možeš imati otvorene dlanove, možeš raditi što god hoćeš, ali ostani u ovim mislima. Ako možeš misliti i pjevati istodobno, čini kako god ti želiš. Ne moraš, da nije ovo zapovjed. Ali ostani u mislima, ako treba, evo neka samo pjevaju, pjeva tim. Razmišljaj kako si ljubljen. Razmišljaj o tome. Razmišljaj kako ta ljubav Božja, živa, djelotvorna, želi ući u tebe da se ne bojiš doći pred njega. Razmišljaj o tome. Tada nećeš čeznuti za čovjekom, nego za Bogom. A u Bogu ćeš dobiti sve. Nećeš čeznuti više za čovjekom. Mnogi ljudi sebe ne mogu prihvatiti. Ne mogu prihvatiti da su ljubljeni od Boga. I zato traže tu ljubav od čovjeka. Kada naiđu nešto malo ljubavi kada dobiju, tada tu ljubav proglašavaju svetom. Tada tu osobu proglašavaju svetom. A svi smo mi grešni ljudi. I kada ta osoba slaba, ti nešto učini loše, tada krene jaukanje. Tada krene rezanje žila, vena. Ja sam napušten. Ja sam napuštena od te osobe. I krene kukanje, krene bijes, ljutnja. Bože, kakav si ti to? Neće više dolaziti na misu. Prevario si me. Što još trebam učiniti? Ja sam u čistoći hodao. Zašto mi to činiš? Kako si nepravedan? A mjesto da bude drugačije. Da ta ljubav bude taka u tebi. Da ne razmišljaš o sutra, nego sada živiš tu ljubav. Ta ljubav je sad u meni, ona prolazi kroz mene, ona me prihvaća, ona me obnavlja. I ona me tjera u akciju. Ma joj, kako je to divno. Slavimo Boga. Slavimo ljubav. Slavimo ljubav. Slavimo radost. Slavimo radosnu vijest. Slavimo što smo zajedno i sa drugima. Cijenimo brata i sestru. Cijenimo one koje je Bog stavio u naše živote. Jer oni su nam dragocjeni, i s ovim ću završiti, oprostit ću sam ovako dug. Oni su dragocjeni u našem životu. Jer pogledaj, kad te neko živcira, kad te neko sekira, kad te neko iznevjeri, u tebi se javlja pakao. I Bog to dopušta sve do onoga časa dok jedan put ne zamrzim kakav sam ja to u tim stvarima. Bog dopušta da ogovaram, ne želi to. I onda kada se kajem, Bog mi pokazuje, vidi, vidi. Želim da zamrziš taj grijeh, da više nikad ne ogovaraš. Zato Bog dopušta
da se mi mijenjamo preko toga, da spoznamo da imamo problem. Zato Bog dopušta neke stvari, brate i sestro. Nemoj misliti, to je kazna od Boga. Bog ne zna što radi, napustio me. Nije, ona želi svete. Jer samo sveti ulaze u nebo. A ti i ja, mi smo stvoreni za nebo. Stvoreni smo za gledati lice našega Isusa. Zamisli ti to. Stvoreni smo za gledati lice. Stvoreni smo za gledati njegovo srce. Njegove rane kao Toma. Dodinuti njegove rane. Zamisli to. To je čudo. Izabrani smo da to gledamo, da divimo se, da poljubimo njegove noge, da budemo njegovom zagrljaju, da budemo sa Marijom, sa svetima. Za to smo stvoreni. I nije zezancija, nije neki duhovni nagovor. Nije da te impresioniram. To je naša istina. To je naša stvarnost. To je naša radosna vijest. To je radosna vijest. Pa to je divno, divno, divno. Slavimo ga. Božja snaga više tebe u životu mom. Božja ljubav, Božja snaga više tebe u životu mom. Božja ljubav, Božja snaga, više tebe u životu mom. Božja ljubav, Božja snaga, više tebe u životu.
proći ćemo jednu kratku meditaciju o tome tko smo to mi, koje je naše poslanje. I kroz tu meditaciju ćemo se obradovati u Duhu Svetomu. Kako Bog, dragi, hoće da se sav svijet spasi. Tako hoće da se ti svi ljudi spase preko crkve. Zamisli sada svoga Isusa. Pravoga čovjeka i pravoga Boga. S kojim možeš uvijek razgovarati kako razgovaraš sa svojim prijateljem. Sada ćeš ga pogledati u oči. Zamisli ga, milosrdnog ga možeš, dobroga pastira. Ima mnogo njegovih slika. Preko kojih se možemo onako dočarati kako on izgleda. Naravno, on je ljepši od svake te slike. Pogledaj ga u oči. Kada se susretneš sa svojom majkom ili sa ocem, ne znam s kim jesi onako u nježnijem odnosu, uvijek te zagrle. Nećete samo pogledati u oči i dotaknuti nešto, pa reći sad ćemo meditirati nas dvoje, nego majka kad te vidi zgrabite, zagrlite, stisnete, lomiti kosti od ljubavi. Tako je ti zagrli Isusa. I on želi tebe zagrliti. Možeš ga poljubiti. Čuđeš riječi, volim te, sine moj, volim te, čeri moja. Ponosim se s tobom. Tada će ti Gospodin pokazati, evo, dok si tako sa njim, uz njega. Možete tako pogledati zajedno u duhu, nekako zamisliti malu bebu, sebe i krštenje koje ti je Bog dao. Možete krstio kasnije, možda si kršten kasnije. Pa se sjećaš svoga krštenja. Pogledaj sad to. I tu ti Isus govori da si zaista u njegovim očima odabrano dijete. Da si toliko poseban, toliko posebna. Da te preko dara krštenja želi učiniti ribarem ljudi. I sada će ti Gospodin reći jednu tajnu, tajnu krštenja, jednu od tajni. On će ti reći da ti daje jednu posebnu milost kroz krštenje, osim što postaješ dijete Božje, otvoreno ti je nebo, vječnost. On ti kaže, toliko si mi poseban, posebna, da želim da baš ti odeš i kažeš onima koji me ne poznaju da sam ja ljubav i pravi Bog. To je jedna posebna čast kada poznaš neku poznatu ličnost, a drugi još ne poznaju osobno, iako su čuli za nju. Kako onako se osjećaš malo važno kada pred drugima te ta poznata osoba pozdravi, onako intimno, prisno, i drugi vide kako ste vi bliski. Tako ovdje na puno bolji način, nešto najvrijednije, on kaže da, tebi sam dao tu milost. Ja kako ljubim tebe, tako ljubim sve. Ajde, idi to reci drugima i dovedi ih k meni. To je biti kršćanin. To je biti katolik. I sada on to govori svakome od nas. Neki među nama će pitati Gospodina, ali Gospodine, kako, zbunjen sam, što da to trebam činiti? Nekako je u mene ušao jedan utisak da moram biti striktno propovjednik ili čudotvorac ili karizmatik. A ne ide mi to. Niti dobijam slike, niti govorim u jezicima, niti
Stavio sam jednom ruku na osobu, ništa nije dogodilo. Zbunjen sam, gospodine. Pismo ne razumijem. Što onda želiš za mene? Sam sam, nemam svjedočanstvo, neko veliko. Dođeš vidjeti kako se gospodin samo onako slatko nasmije i kaže ti, dijete moje, još nisi razumio što to znači biti poslan od mene. Pa će ti gospodin pokazati nakon krštenja svetu pričest. I pokazat će ti svetu potvrdu. Kada postaješ, da kažem, punoljetan. Duh Sveti silazi na tebe. Postaješ odgovoran. I sad će ti gospodin pokazati sakramente. I reći će ti da kroz sakramentalan život budeš vjeran njemu. I da ćeš tako mu donijeti mnogo duša. Vidi kako je jednostavna naša vjera. Kada je sveti đakon Stjepan dao svoj život, on je prinio svoj život kao žrtvu. Jedan od plodova toga je sveti Pavao, ali sigurno nije samo sveti Pavao. Zato nama svećenici kaže, gospodin nas poziva preko njih na svetoj misi da prinesemo sebe na oltar. Da prinesemo sebe. I u toj meditaciji još će ti gospodin pokazati kada je on hodao zemljom od njegove prisutnosti nije samo život dobivala Galileja. Nije samo život dobivao Izrael, Palestina. Cijeli svijet je dobivao od Isusove žrtve. Još dok nije počeo evangelizirati, on je prinosio sebe Ocu. I to je naš put. Svaki svoj dan. Sve što imaš, što jesi, na Euharistiji prinesi za duše u čistilištu. Za spasenje svega svijeta i za svoje spasenje. To nas čini posebnima. I naša vjera je jednostavna. Samo to čini. Kako je rekao Korinčanima, od starješina se traži da budu vjerni. Budi vjeran tome. Samo to. Ništa drugo. Ne kompliciraj. Samo to. Ne moraš ići kod karizmatika da ti daju spoznaju neku. Ovo ti je najveća spoznaja. Ovo ti je istina svete crkve u koju te tvoj Isus ubacio. To ti je sad pokazivao kroz meditaciju. Nema većeg dara od toga. Zato je naša odgovornost ogromna i velika. Jer mi trebamo reći svima da je On živi, da je Bog. Na ovakav način. Pogledaj. Kada se ti prinosiš na oltaru, Bog čini po cijelome svijetu. Ti ne znaš gdje i kada. To je nebitno. Ali Bog čini. To je bitno. Da li sada, nakon ove meditacije, možeš reći da nisi voljen? Da li možeš reći da nisi poseban? Da li imaš neki naravni argument da nisi poseban? Neki dokaz? Nemaš. Božja ljubav te razgolitila. Božja ljubav te pohodila. I samo to čini. Ništa više. Ako možeš, idi svaki dan na misu. Ako možeš, idi svaki dan na misu. Isuse, hvala ti. Na kraju meditacije gospodin će ti pokazati gore prema nebu i reći, doći ću po tebe i odvesti te u tvoj stan i tamo ćemo biti zajedno. Ti si moj vojnik, ti si dio moga tijela, gdje sam ja, tu ćeš biti i ti.
zaista smo posebni. To je radosna vijest, to je evanđelje. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Od danas probaj, zapravo od sutra, evo, pripremi se za susret sa Isusom u Euharistiji. Kada primiš Euharistiju, zahvali Gospodinu. Misli o tome što si sada primio, koga si primio. Misli o tome. Pričaj sa njim, molim te. Daj mu svoje srce, reci mu što te muči. Ali i zamoli ga da sve one milosti koje sad ulaze u tebe, da se razlijevaju po tome srcu. Zamoli Gospodina, iako ti ne shvaćaš što on čini, reci mu: Gospodine, samo evo dajem ti u svojoj slobodnoj volji otvoreno srce, dajem ti moje srce, želim tvoje milosti, želim da me posvetiš, želim da budem svet, da budemo jedno, da te ljubim, da živim u toj ljubavi, želim da živim za tebe, to ne mora nitko znati, ne zanima me popularnost, želim da budemo jedno. Ponavljaj mu svaku svetu misu, svaku svetu misu, idi ako možeš svaki dan, molim te, i vidjet ćeš promjenu, vidjet ćeš kako se u tebi budi život. I sve će biti drugačije. I sa ovim završavam. Tada ćeš doći sljedeći put na zajednicu. I bit ćeš druga osoba. Ti ćeš tada već svojim dolaskom toliko duša prinijet Gospodinu. Jer će u tebi biti vjera. Do sada mu mnogima od nas, i govorim iz svoga iskustva, nije bila vjera, bila je sumnja. Bila je sumnja. Jer nisam razmišljao ljubavi. Sumnio sam u Boga, s time sam ga povrijedio, sumnio sam u njegovu ljubav, jer mi nije dao prijatelja, jer mi nije dao djevojku, jer mi nije dao ženu, jer sam još sam, pa sam sumnio u njegovu ljubav. Zato u meni polu depresija, polu neka radost. Zato u meni neki polu čovjek živi, neki polu mrtvac, polu živi, jer sumnjam. Zato se pitam: kako, Bože? Kako ne mogu to budem na misi? Ali ja na misi sumnjam. Ja primim Euharistiju i sumnjam. Ja molim i sumnjam. Dižem se ujutro i sumnjam da sam ljubljen. Lježem navečer, sumnjam da sam ljubljen. Neka se sad to sve promijeni. U sveto Isusovo ime. Hvala ti, Isuse.